je, izvoli Mare. Spomenuli ste dosta oscilacija u 2015. Koje još sve stvari treba promijeniti prije europskog prvenstva u Poljskoj? Evo i ovo sad konkretno, spomenuli ste fizičku pripremu igrača. Pa fizičku pripremu ne možemo puno promijeniti iz razloga toga što ćemo imati pripreme kratko, nažalost. To je otprilike nekih 15 dana sa pauzama, sa snimanjem reklame, znači neće ni to biti jedno u kontinuitetu. Znači, tu definitivno ne možemo puno djelovati, ne možemo puno utjecati. Šta trebamo promijeniti, odnosno na čemu moramo raditi, to je motivacija. Mislim da nacionalni naboj, nacionalna pripadnost mora biti bolje izražena. I šta možemo još je ritam. Znači, ritam je u principu rukometu povezan sa vodstvom, odnosno sa trenerskim poslom. Da bi zadržali jaki intenzitet, morate češće rotirati igrače. Kad sam pričao o tom da nismo imali kontinuitet u određenim segmentima igre, to je sigurno faza protunapada. Ona mora biti intenzivnija, mora biti u kontinuitetu svih 60 minuta, jer je pokazalo vrijeme, odnosno prošlost. I danas Hrvatska nije baš ubojita na postavljenu zonu. I normalno uvijek je lakše raditi destrukciju nego konstrukciju. Bar bi tako trebalo biti momčad koja je obrane, ona je u prednosti. Bar iz mog kuta. Ja. Mišljenja sam, citiram, da do sada nismo, Bog zna kakav, ostvarili rezultat ili osvojili medalju, ali nismo ni profilirali igrače. To ste izjavili. Od sada krećemo u profiliranje igrača i to znači da ćemo na ovom europskom prvenstvu možda malo rezultat staviti po strani? Pa, zbog kvalifikacija Rija i svega onoga što dolazi. Ja ću se vratiti malo na izjavu. Moram biti iskren, ne sjećam se da sam to rekao, a dobro pamtim. Ali ću probati se nadovezati na tu izjavu. Znači, ja se ne slažem, Hrvatska je osvojila medalje i ja vjerujem da su to odlični rezultati. I smatram da, ako pričamo o izbornicima i sportovima, da ljudi samo koji su osvajali medalje znaju koliko je to teško. Znači, to je nevjerovatno teško i tu treba biti integracija jako, jako puno komponenti da bi osvajali medalje. Hrvatska je osvajala medalje u zadnjem desetljeću i to su za mene strašni rezultati. Izvrsni su rezultati. Bio sam u ulozi suradnika od Slavke Golše koji je osvojio kao izbornik 3 medalje, 3 bronce. I znam koliko je to bilo teško, da je jednostavno to se ne može ispričati. Ja ne mogu kao izbornik danas ispričati koliko je Hrvatska u rukometu, dok sam ja bio aktivan sa Slavkom, osvojila teško medalje. Znači, to je jedno. Druga stvar, sigurno da jednim dijelom nismo profilirali, bilo je par određenih igrača, mlađih, koji su možda mogli imati određenu ulogu. Znači, ako pričamo o minutama, pričamo o 10 ili 12 ili 15 minuta. Uh-huh. Možda su mogli biti u timu. Međutim, moramo svi znati da je jako teško osvajati medalje i stvarati novi tim i raditi promjene. Jasno. Tako da ja bih rekao sljedeće. Jednostavno, netko mora u određenim trenucima raditi promjene. Dakle, Jel imate podršku saveza za te promjene? Pa imam. Ja sam, znači, u kontaktu normalno sa čelnim ljudima i saveza i sa Ivanom. I imam podršku. Međutim, vidjet ćemo šta će se događati, koliko god ona bila, od Hrvatske se očekuje da bude dobra. Znači, treneru uvijek potrebno vrijeme. Uh-huh. To je definitivno. A promjene su u principu uvijek hendikep, međutim, one se moraju desiti. Znači, jedan primjer, mi smo napravili, odnosno ja, smo ubacili jednog mladog igrača na poziciju lijevo vanjskog koje je jako osjetljivo mjesto, koje je definitivno možda uz vratara i najbitnija pozicija u rukometu, kojeg u to zadnje vrijeme nismo profilirali. Uh-huh. I ja sam donio odluku da je sada vrijeme da ne čekamo kvalifikacije za olimpijske igre, nego da vidimo da li ti igrači jednostavno trebaju biti tamo gdje ja mislim da bi trebali biti. Znači, imamo poziciju Piotmena, koji je isto tako, normalno, sve su pozicije važne, koja isto dolazi novi igrač, nova uloga.
Jednostavno smatram da u određenim trenucima morate preuzeti rizik kao izbornik ili kao trenerista, je to odluke su, znači uloga je izbornika da donosi odluke kao i trenera. Morate stati za njih, morate vjerovati u njih, a vrijeme uvijek pokaže su to bile dobre odluke ili loše. Međutim, ja vjerujem da jer ne razmišljam osobno, razmišljam u interesu hrvatskog rukometa, je da na tim pozicijama smo mi morali tražiti nova rješenja, dati šansu mlađim ljudima, odnosno igračima, i da će vrijeme pokazati jesu li to bile dobre procjene, da li oni stvarno imaju vrijednost ili ne, a po meni, daj Bože da bude drugačije. Mislim da će na kvalifikacijama u četvrtom mjesecu za olimpijske igre ćemo imati pravu sliku i mog rada i selekcije koja bi trebala proći kvalifikacije. I ja duboko se nadam i vjerujem u to osvojiti medalju na olimpijadi.